Većina nas razmišlja o stresu kao o događajima u okolini koji na nas postavljaju određene zahtjeve, na primjer svađa s prijateljem, neuspjeh na ispitu, sudjelovanje u prometnoj nezgodi. Iako postoje zajednički aspekti doživljavanja stresa, neće svatko od nas isti događaj percipirati jednako stresnim. U određenom stupnju, stresnost nekog događaja ovisi o tome kako osobe taj događaj procjenjuju i interpretiraju. Richard Lazarus je uveo pojam kognitivne procjene kojim opisuje način na koji osoba interpretira događaje u svom životu. Kao prijeteće, odnosno štetne, ili kao izazov. Također, osoba procjenjuje ima li resurse za učinkovito suočavanje s događajem ili situacijom. Prema Lazarusu, procjena se odvija u dva koraka. Primarna procjena i sekundarna procjena. Kod primarne procjene osoba interpretira uključuje li događaj štetu ili gubitak koji se već moguće javio, prijetnju neke buduće opasnosti ili izazov koji može prevladati. Naprimjer, ako ste prespavali ispit i zakasnili, šteta je već učinjena. Međutim, neopravdani izostanak s ispita može promijeniti mišljenje nastavnika o vama, te to može povećati vjerojatnost dobivanja loše ocjene na sljedećem ispitu. Dakle, to je ova procjena prijetnje. Isto tako, u navedenoj situaciji možete doći na konzultacije kod nastavnika i eventualno tu situaciju iskoristiti za bolju pripremu ispita, što onda definiramo kao izazov. Nakon ove primarne procjene, osoba evaluira svoje resurse i određuje može li ih učinkovito iskoristiti za suočavanje s događajem. Radi se o sekundarnoj procjeni. Sekundarna procjena naravno ovisi o primarnoj. U kojoj je mjeri događaj procijenjen kao štetan, prijetnja ili kao izazov? Suočavanje uključuje široki raspon potencijalnih strategija, vještina i sposobnosti za učinkovito upravljanje stresnim događajima. U prethodno opisanom primjeru nedolaska na ispit, ako znate da će ispravak biti organiziran dva dana nakon ispita, nećete doživjeti veliki stres jer ste se već za ispit pripremili i sad imate još dodatno vremena za učenje. Ali ako nastavnik zatraži da kao kompenzaciju za propušteni ispit trebate napisati opsežan tekst na zadanu temu, možete procijeniti tu situaciju kao onu koja na vas postavlja znatne zahtjeve i brinete se hoćete li uspjeti ispuniti taj zahtjev. U ovom slučaju, vaša sekundarna procjena upućuje na stresniju situaciju u usporedbi sa situacijom popravnog ispita. Lazarus vjeruje da iskustvo stresa uključuje ravnotežu između primarnih i sekundarnih procjena. Kada su šteta i prijetnja visoki, a izazovi i resursi niski, stres će vjerojatno biti visok i obrnuto.